Pa je spomenuo između ostalog kad bi se iz srpskog jezika izvadili, kaže, turcizmi i riječi turskog ili arapskog porijekla, kaže, Srbi ne bi mogli nikako da pričaju. Dobar dan svima i assalamu alaikum. Danas govorimo o tuđicama arapskog porijekla u našem jeziku. Od jezičkih pojava koje važe za sve jezike svijeta jeste i između ostalog činjenica da mnogi jezici posuđuju svoje riječi i izraze drugim jezicima, a ostali jezici također od nekih drugih jezika posuđuju također izraze i riječi. Takav slučaj jeste i s arapskim jezikom, koji je nekada bio ono što je engleski jezik danas, i o jezik znači napretka, civilizacije i nauke. Mnogi od termina koje koristimo danas u različitim naučnim disciplinama su u stvari riječi arapskog porijekla koje su doživjele određene fonetske i semantičke promjene. Tako recimo arapska riječ sifr, nula ili ništa na arapskom, jeste riječ iz koje je nastala znači riječ zero u engleskom jeziku, ili riječ, ne znam kako se tačno kaže, zero, znači u ovim nekim latinskim jezicima latinskog porijekla kao što su recimo španski i italijanski. Naša riječ za cifru vuče porijeklo od arapske riječi sifr. Termini poput algebre, arapski el-đebr, ili recimo alkohol, arapski el-kuhl, ostale su i do danas dan prisutne u brojnim svjetskim jezicima. Takav je slučaj i sa našim bosanskim jezikom, gdje ako pogledamo veliki broj turcizama koji je prisutan u našem jeziku, vodi porijeklo od arapskih korijena, od arapskih riječi koje su doživjele manje ili više određene semantičke ili fonetske promjene. Koliko ima arabizama u našem bosanskom jeziku, jezičari imaju drugčije stavove. Dr. Safvet Bek Bašagi spominje da je taj broj izraza arabizama u turcizmima koji su došli u naš jezik 1000 i nešto. Dok recimo neki drugi poput recimo Šačira, Sikirića i Fehima Nametka smatraju da je broj arabizima, da je broj arabizama u turcizmima prisutnim u našem jeziku čak 10.000. Naš profesor dr. Teufik Muftić spominje da je broj arabizama u našem jeziku 3.800. Iz ovoga možemo zaključiti da naši jezičari su saglasni da broj arabizama u našem jeziku prelazi čak nekoliko hiljada. Evo vidimo da neki smatraju čak da ih ima i 10.000. Sjećam se jednog intervjua sa rahmetli muftijom Zukorlićem, kog se sjećam gostovao je u nekoj srbijanskoj emisiji, pa je spomenuo između ostaloga, mislim da je spominjao Turke, turski jezik i tako dalje, pa je spomenuo između ostalog kad bi se iz srpskog jezika izvadili, kaže, turcizmi i riječi turskog ili arapskog porijekla, kaže, Srbi ne bi mogli nikako da pričaju. Spomenut ćemo ovdje i neke od najznačajnijih ili najpoznatijih riječi arapskog porijekla koje imamo u našem jeziku. Vjerujte, taj broj je izuzetno veliki, recimo pogotovo kad je riječ o islamskoj terminologiji, veliki broj izraza nije nikako prevođen, nego jednostavno zadržao onu osnovnu svoju formu uz određene semantičke ili fonetske promjene, tako da neke riječi nikako ne prevodimo, recimo tipa zekat, hađ i tako dalje, a ovo su sve arapske riječi. Sjećam se naš rahmetli profesor Asim Okanović kada nam je predavao arapski u srednjoj školi, pa radili smo riječ recimo džubn ili džubne. Džubn, pa je rekao džubn, pogledajte, džubn je sir na arapskom, džubn. Egipćani će recimo reći, znači izgovarajući svoj alafon slova džim, reći će gim, pa će reći džubn, reći gubn ili gibne kako kažu. Pa kaže naš profesor rahmetli Asim Okanović, jeste, kaže, čuli za pitu gibanica? Mi kažemo jesmo. Gibanica, kaže, budući da je, to je da kaže možda masna pita, idu masnoće u nju, ne znam da li ide sir, kaže, gibanica nosi naziv od arapske riječi džubn. Spomenimo neke druge riječi prisutne u našem jeziku koje možda i ne razmišljamo da su arapskog porijekla, recimo riječ sevap, kaže sevap i ćevap, sevap od arapske riječi sevab, što znači nagrada, ili recimo riječ miraz od arapske riječi mirath, što znači nasljedstvo, ili recimo arapska riječ džeib, mi imamo džep, kaže stavio je pare u džep, od arapske riječi džeib, znači džep. Ili recimo moja nena rahmetli je znala govoriti često, kaže, valja Bogu džavab dat, valja Bogu dati džavab, džavab, arapski džavab, odnosno odgovor. Kaže, treba mi određeni alat za posao ili alatka, od arapske riječi aletun, ale,
alet. Ili recimo kažemo, kupio sam novi sat, od arapske riječi sa'ah, sa'atun ili sa'at. Recimo kaže, poznaješ li kakav zanat? Imaš li kakav zanat? Od arapske riječi san'ah, san'ah. Recimo, magazin, kaže, ostavio je, ne znam, žitu ili pšenicu u magazu ili magazin, od arapske riječi mahzen ili množine mahazin, znači magazini. Također kaže, došao sam ti u posjetu mahsuz, to jeste od arapske riječi mahsus, što znači posebno, specijalno. Kaže, ja to neću iz inata da uradim, od arapske riječi inad. Ili recimo kaže, zadesio ga je belaj, od arapske riječi bala, znači nedaća, iskušenje. I tako dalje, i tako dalje. O ovoj tematici bi se mogla napisati stvarno, znači, knjiga. Svakodnevno možda i vi koristite riječi koje imaju arapsko porijeklo i sami ne znate da su te riječi arapskog porijekla. Evo recimo, ja sam kao dijete naučio jednu riječ i tek kad sam počeo da učim arapski, naučio sam njeno značenje. To je riječ akrep. Nena Rahmetli, kad mi je spominjala opis džehennema, govorila je da u džehennemu imaju akrepi. I mi smo to razumeli kod djeca da su to neke životinje opasne. Možda i veliki broj vas koji slušate ovo, čuli ste za akrepe, ne radi se o nekim navijačima, nego mislimo o životinjama. Međutim, kakve su životinje? Šta su akrepi? Kakve su to životinje? Jeste kad vidjeli akrepa? Akrep je naime od arapske riječi akrab. Akrab, šta je akrab? Akrep je škorpion ili škorpija. Znači, tek kad sam krenuo da učim arapski jezik i mislim da je to bilo u srednjoj školi, tek tad sam naučio riječi akrab i vidio da je to škorpija, škorpion, i onda sam se sjetio, a pa to je ono što je Nena Rahmetli spominjala kad sam ja bio mali. To su ti akrepi. Uglavnom, nadam se da ste uživali ovome kratkom videu. Pretplatite se na kanal ako ste prvi put ovdje. Hvala vam na praćenju, hvala vam na bilo kakvoj podršci, meni kao autoru ili ovome YouTube kanalu. Ako želite sa mnom da učite arapski jezik, da naučite da govorite arapski jezik, obratite mi se. Cijene su po dogovoru, radimo jedan na jedan, znači niko nas ne ometa, znači tu smo samo ja i kandidat i to je to. I na kraju svima lijep pozdrav i assalamu alaikum.